sestri, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U ovoj božićnoj noći, kada odpočinje istorija našeg spasenja, za uzbuđenjem i poletom u duši i sretanjem srca očekujemo praznik rođenja našeg Tvorca i Spasitelja, Gospoda našeg Isusa Hrista. Danas dakle slavimo istorijski rođendan Gospoda našeg Isusa Hrista, koji se rodio u gradu Vitlejemu i koji je nastavio da se dalje tajanstveno rađa u svojoj crkvi, u kojoj nam se daje i predstavlja sve do završetka vijeka. U srcima našim, kako je govorio sveti Maksim ispovjednik, Božja riječ, iako rođena u jednom tijelu, uvijek je spremna da se duhovno rodi onima koji ga žele. Otuda ovoj božićnoj noći prvo što vam poželiti možemo jeste da se Gospod mira i ljubavi rodi i zauvijek nastani u srcima vašim. A potom želimo da sa vama danas podijelimo jedno skromno viđenje ove božićne i evanđelske tajne pred kojom se nalazimo. Naime, ovaj sveti dan kada se nebo približilo zemlji, kada je Bog dakle zagrlio čovjeka i kada se odlučio u onom vječnom i neprolaznom savršenom svijetu kojima žitava Bog, Otac, Sin i Sveti Duh, da jedan od njih, to je predvečni Logos, Sin Božji, uči ovaj naš prolazni i truni svijet i postane čovjek. Otpočela je tajna Božića, što će reći vječni i savršeni Bog, ostade ni manje ni više nego jedan od nas. Ostade čovjeka, ostade Bog. I to se sve desilo kako nam pišu evanđelski pisci u Vitlejemu i u Litvu. Naime, u nekom dalekom polupustom mjestu Vitlejemu, nedaleko od svetog grada Jerusalima, naš premijer Isus rađa se od Duha Svetoga i Marije Djeve, uvijeno u jasno u nekoj skromnoj štalici, među životinjama, daleko od pučnih gradova i centara moći, daleko od tržnica, buke, žurne karijera i uspjeha ovog našeg svijeta. Sam pred svojom Bogomajkom Marijom i njenim zaštitnikom Josipom, jedan od svete trojice, Bog, Gospod, Tvorac neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, rađa se kao dijete. Reklo bi se u prvi mah da je Gostoprimnica Vitlejemska kao i svaka druga krčma pod ovom kapom nebeskom, poslušna slika nedostojna bilo čije pažnje. Ipak pustoš Vitlejemska pokaza se tada prije 3019 godina kao najvišnije mjesto pod ovom kapom nebeskom. U ovom beznačnim masovenju koje bi ljudi odlično podigli ruke i podigli podatle glavom bez obzira rađa se sam Bog. Prvi koji su mu susret postali i posvjedočili njegovo rođenje, po prijedlogu anđela bili su pastiri u onome kraju boraveći u polju i čuvajući stražu noću kod stada svojega. Ova Vitlejemska pustoš i ovi pastiri koji tu čuvaju svoje stado, kako se napominje u Evanđelju, slika su koja živo podsjeća na našu krajinu. Neka mi ne oprosti ovo neskromno tumačenje, ali čini se da niko više u ovome momentu ne osjeća tajnu Božića, što će reći o oproštenog Logosa, to je tajnu velikog Boga koji je postao mali i nebitni čovjek, koliko mi ovdje u krajini i naša draga i nikad zaboravljena braća i sestre na Kosovu i Metohiji. Iako privremeno ostavljeni od ljudi u ovoj svojoj pustoši, iako su se sva kola istorije i fraze slomila na nama, nismo ostavljeni u velikog Boga, draga braća i sestre. Jer vidjeli smo da veliki i jedini čovjekoljubac, Gospod Bog naš, voli i odabira takva mjesta da bude rođen i da se njima neprekidno radi. A to što smo pomalo zaboravljeni i uniženi, nemojmo ni da pomislimo, draga braća i sestre, da je nešto nedostojno, jer sam Gospod Isus Hristos nas uči da je mali čovjek velike za spasenje čitavog svijeta, teško onome ko se od njega zabavlja. Također, to što smo odavno okusili svetu pravdu istinu u ovoj božićnoj noći, pjevajmo himnu našem rođenom Gospodu, tvojim rođenjem, Hriste Bože, zasija svijetu svjetlost bogopozvanje, jer se u toj svjetlosti zajedno učaku oni koji zvijezdama služe, koji se klanjaju tebi suncu pravde, da poznaju tebe sa visine istoka Gospoda i slave. Zato neka Hristos,
Gospoda. Neka se raduju naši žaleni pastiri, dobrodušni domaćini i domaćice iz svojih poluustrošenih sela i gradova i sa radošću sliku slava na visini Bogu na zemlji mir. Neka se raduju naša braća i sestre krajišnici rasuti po cijelom svijetu, kojima se obraćamo ovim putem i koji iz ovoga ili onoga razloga ne mogu ili ne žele da se vrate svoje krajini, svome Vitlejemu, gdje smo rođeni, kršteni, gdje smo ljude stasali. Onda vas molimo da nas makar primite u svoje srce, mjesto u kojem se živi Bog rađa u svakog čovjeka i večerati, oltare crkava na kojima se sabiramo svi na božanstvenoj liturgiji. I koji od srca pomolite za svoju krajinu i svoj Vitlejem, a Bog mira, pravednosti i dobrote da se useli u srce svakoga. Mir Boži Hristos.